Elektrokardiogram je bezbolna i najčešća pretraga kojom se najbrže dobije uvid u rad nečijeg srca. Godišnje se u Hrvatskoj rodi oko 350 djece sa srčanom manom, ali osim njih i velikom broju druge djece potrebno je više puta godišnje snimiti elektrokardiogram. Godišnje se stoga na klinici za pedijatriju snimi oko 2500 EKG-ova na uređaju koji je trenutno star 13 godina i zahtjeva česte popravke. Stoga nam je potreban uređaj, pouzdan uređaj koji može snimiti EKG u bilo kojoj životnoj dobi djeteta, a što je niža životna dob, to je zadatak teži. U suradnji sa Ekonomskim fakultetom u Osijeku cilj nam je prikupiti sredstva za kupnju novog EKG uređaja i monitora vitalnih funkcija za precizno mjerenje krvnog tlaka bez obzira na životnu dob djeteta. Niste sami, ova pjesma je za vas. Ekonomski fakultet u Osijeku u sklopu obilježavanja 61. obljetnice postojanja organizira humanitarnu akciju Snagom srca EFOS-a za dječja srca. Sav prihod prikupljen od dobrovoljnih donacija iskoristit će se za kupovinu EKG uređaja i uređaja za mjerenje krvnog tlaka za osječku pedijatriju kliničkog bolničkog centra. 31. svibnja u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku poslušat ćemo neke od najpoznatijih pjesama na simfonijskom rock koncertu. Priključite nam se na koncertu i zapjevajmo zajedno za osječku pedijatriju.